Naš gost je saborski zastupnik Mosta Nikola Grmoja. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Mislim da je to rekao gospodin Butković da ste pravi. Ne bi se ni trebali bojati bilo kakvih prekrajanja izbornih jedinica i ovoga što je sada izašlo kao prijedlog iz ministarstva. Ja ne znam gdje su vladajući prepoznali taj strah. Ja se ne bojim, dakle, niti ovih izbornih jedinica, niti bilo koje od ovih izbornih jedinica. Dakle, spreman sam se u bilo kojoj kandidirati. Uvjeren sam da će građani prepoznati ono što radim i zašto se zalažem u Hrvatskom saboru. Ali to nije pitanje. Pitanje je jesu li vladajući sa ovim prijedlogom ispoštovali ono što je od njih traži Ustavni sud, vrijedili svaki glas svakog birača u Hrvatskoj jednako i imamo li mi sređen popis birača? Očito da nemamo. Ja mislim da je to ključni problem i jučer kad su me zvali iz medija da komentiram ovaj slučaj, dakle, komentirao sam s podacima koje ovdje imam, dakle, nisam ih učio na pamet, ali evo, dakle, tri slavonske izborne jedinice imaju 340.524 birača, a 339.640 stanovnika. Dakle, to je ključ. A s druge strane, grad Zagreb ima 693.577 birača, a 769.944 stanovnika. To je ono što je realno. Dakle, realno je da imamo više stanovnika nego birača. I ako vi taj kriterij popisa birača uzmete i na temelju njega radite izborne jedinice, jasno je da nećete dobiti nešto što odražava stvarno stanje i što je pravedno. Mislite da je ipak tu trebao onda biti fokus na popisu stanovništva? Pa jasno je. Dakle, to je zadnji važeći valjan podatak u kojeg je država uložila silne novce da bi došla do njega. Dakle, koliko imamo trenutno stanovnika u Republici Hrvatskoj, to bi trebao biti nekakav kriterij. Ministar Malenica kaže da je to statistički podatak, da je popis stanovništva statistički podatak, a da se registar birača ažurira svaki dan. Pa ne znam na koji način se ažurira i koga to ažurira. Što ljudi se sami, oni koji su fiktivno prijavljeni na nekoj adresi, što se oni sami javljaju u ministarstvo i kažu ne znam koga ažurira i na koji način se to ažurira. Sasvim je jasno, ja mislim da to građani Republike Hrvatske dobro znaju i osjećaju da jednostavno svi izbori pokazuju da imamo veliki višak birača i da je to ono što prvo treba urediti. Drugo što treba napraviti, zato se MOST zalaže, omogućiti veću participaciju građana na izborima ili putem elektroničkog ili dopunskog glasovanja ili možda uvođenje obaveznog glasovanja. Dobro, to su već neki koraci koji bi unaprijedili cijeli sustav. To su ključne stvari. A kako ćemo ustrojiti izborne jedinice? Po meni je manje bitno ako mi imamo stvarno stanje, ali ako mi ne znamo stvarno stanje, ako mi ne znamo koliko birača imamo, onda se može raditi ovo što radi HDZ koji u svojim izbornim bazama, tamo gdje je najjače, ove slavonske izborne jedinice koje tu su iza vas, sad se ne vide. Dakle, one su trebale da se išlo prema stvarnom stanju, prema popisu stanovništva, one su trebale još ići prema zapadu. To se nije dogodilo jer jednostavno imamo kriterij koji ne odgovara stvarnom stanju. Dobro, ministar Malenica se vadi i na jedan slučaj, odnosno presudu Ustavnog suda koja se tiče jedne odluke da je jednom građaninu kojem se mijenjalo prebivalište ugroženo pravo slobode kretanja. Mm-hmm. I sad je kao to MUP-u bitno otežava cijeli proces provjere. Je li to baš tako? Ma dobro, uvijek se može naći razlog. Mislim, to je bio jedan slučaj koji je vrlo specifičan. Ma jasno, ali uvijek se može naći izlika za ne riješiti pitanje popisa birača, ali ako želimo biti ozbiljna, moderna zemlja, onda trebamo znati ne samo koliko imamo birača, gdje ljudi žive, nego puno, ja bih rekao, delikatnije stvari o našem stanovništvu, građanima, njihovom, ne znam, dobnoj strukturi, obrazovnom statusu i tako dalje. Ali sasvim je jasno da ovdje ne postoji interes da se to uredi i želi se na određeni način osigurati nekakva izborna pobjeda. Ali meni je ovo samo dokaz očaja vladajućih kada su spremni na ovakav izborni inženjering, dakle, kako bi barem malo povećali svoje šanse da osiguraju pobjedu na izborima. I ovim plaćenim anketama, dakle, ja sam uvjeren da su namještene. Baš se na svim televizijama što se objavljaju. Da, što se objavlja, uvjeren sam da su namještene. Čak i prema njima HDZ će teško sastaviti vlast. A da ne govorim kada bude stvarno stanje i kada građani izađu na izbore, ako izađu sa 60% HDZ nema
nema nikakve šanse i uz ovakve izborne jedinice. Dobro, da one računaju da su baš tako očeni. Evo, jučer je premijer rekao da je moglo biti sve puno drugačije i puno gore za druge političke opcije. Spominjao je tu i podizanje izbornog praga na 9%, uvođenje 30% mandata, naravno, radi stabilnosti vlasti, jedna izborna jedinica, slično. Pa postoje modeli koji mogu onemogućiti, dakle, 9%, dakle, izborni prag od 9%, ja ne znam gdje je takav prag, dakle, uvođenje izbornog praga od 9%, što su još mogli, ne znam, zabraniti predizborne koalicije, dakle, naravno da može, da su mogli napraviti... Dobro, mjeli se MOST isto jedno vrijeme zalagao za, da se predizborne koalicije. Pa, ali gledajte, ako povisite prag na 9% i onda još zabranite predizborne koalicije, dakle, ako cijeli niz stvari uvedete, mi smo bili za sniženje praga i onda ako bi se išlo na sniženje praga, pa zabranite predizborne koalicije, ako imate jednu izbornu jedinicu koja sama po sebi dovodi do sniženja praga, onda naravno da treba uzeti u obzir sve. Dakle, ne možete uzeti one stvari u izbornom sustavu, dakle, sve koje pogoduju dakle jednoj stranci i onda ih sve predložiti kao takve i reći evo mogli smo sve to predložiti, sve te stvari i u potpunosti onemogućiti oporbu. Ali ono što ja tvrdim da su i to napravili, ne postoji izborni sustav koji jednoj političkoj opciji odgovara u svakom trenutku. Vama može u ovom trenutku ovo odgovarati, već sutra vam ovo može ne odgovarati. I ova igra i ovakvo prekrajanje izbornih jedinica će se sigurno vratiti u lice HDZ i oni će ovo skupo platiti već na ovim izborima. Tu je još jedna važna institucija, to je Ustavni sud. Sad smo spomenuli problem sa registrom birača koji onda opet dovodi u pitanje vjerodostojnost i legitimnost samih izbora. Nekako iz riječi, odnosno izjave gospodina Šeparovića, ne treba očekivati da će Ustavni sud reagirati u ovoj fazi donošenja zakona, jer on sad ide u javno savjetovanje, pa bi negdje tamo pred krajem vjerojatno i ovog ljetnog zasjedanja sabora bilo prvo čitanje, na jesen drugo. Već tu ulazimo nekakve... Ja očekujem od predsjednika rokove. Ustavnog suda, dakle, svjesna sam o kakvom se čovjeku radi, ali isto tako oni koji tamo sjede trebaju znati da će se odlučivati ponovno o njihovim mandatima. A da ova vladajuća većina neće voditi Hrvatsku, moraju toga biti svjesni. I drugo, dakle, da su imali... Sad ste vi napravili jednu javnu ucjenu ustavnim sucima. Pa pazite što radite. Ne, nisam napravio nikakvu ucjenu. Dakle, jer oni, nažalost, da su to ljudi s integritetom, jedan dio njih postoje tu i ljudi s integritetom, da su to ljudi s integritetom, onda ne bi ukrali onaj referendum uz smiješno obrazloženje da ljudi nisu znali što potpisuju. Dakle, oni jedino to razumiju. Oni razumiju jednostavno takav jezik i na takav način vladajući s njima razgovaraju, ali ja ne mogu shvatiti da će oni čekati i da neće reagirati sada na ovo, barem dati nekakvu izjavu, ne u smislu da daju izjavu, dakle, vezano uz ovo što je predloženo. Dobro, čuli smo, predsjednik Ustavnog suda rekao da neće. Pa ne, pa jasno mi je da neće i to mi je nevjerojatno. Ja sam dobro čuo što je rekao, ali mi je to nevjerojatno i da zapravo riskiram ustavnu krizu. A zašto bi bila ustavna kriza? Mislite li da bi Ustavni sud reagirao drugačije i bez obzira na kako će izgledati konačan prijedlog zakona? Iz ove perspektive mi se čini da tu neće biti nekih značajnijih promjena u odnosu na ovo što smo čuli jučer. Pa neće biti i to je ono što je problematično. Dakle, i Ustavni sud će morati reagirati ako će se držati onog svog stava kojeg su izrekli prije. Da, to je problem. Ako? Pa onda nemamo Ustavni sud. Onda nemamo Ustavni sud, onda nemamo državu. Dakle, onda ćemo znati da ono što je evo, na primjer, MOST cijelo vrijeme govorio o ovom Ustavnom sudu, onda će cjelokupna javnost, hrvatski narod, svi birači znati kakav Ustavni sud imamo. Ako se neće držati onoga što su rekli. Dakle, onda je sasvim jasno da pogoduju vladajućima i onda znamo i mi što nam je činiti. A to je vama još i dalje pod upitnikom da Ustavni sud pogoduje vladajućima? Ili... Meni nije, ali možda će se i zadnji, pobornici tog Ustavnog suda konačno uvjeriti o tome kakav je to sastav i o kakvim se ljudima radi. Vratimo se sad i na ove izborne jedinice. Je li tu baš bilo sad nekog prevelikog velikih nelogičnosti, kaže premijer, da su zapravo, kad se pogleda sve ukupno, tehnički to minimalno ušli u neke zahvate, malo se tu, evo recimo, jedan novi Vinodolski
ne znam, prikrpa ovaj sedma izborna jedinica je, dakle, to je nevjerojatno, ogromna je i nekakve nespojive dijelove Hrvatske. Ali tu se onda poštovao ovaj najvažniji, ali srž, kako je to rekao premijer, odluke Ustavnog suda, a to je da svaki glas jednako vrijedi. Da, ali onda imate ovo pitanje, dakle, da mora pratiti, dakle, jedinice regionalne samuprave ili nekakve jedinice. Što je više moguće, i to je što, velika razlika. Ovo je više maksimalno što se da, mogu. Što je više moguće, ali nije maksimalno. Dakle, da se išlo možda na manji broj izbornih jedinica, onda bi se moglo poštivati još i više. Dakle, nije ovaj model od 10 izbornih jedinica nekakav ustavom zadani model. Tako da je sasvim jasno da su vladajući išli napraviti sustav koji njima najviše odgovara i jednostavno ja mislim da će to samo dovesti do još većeg bunta i želje građana za promjenama i da će građani više izaći na izbore. To se malo prebacuje sa strane premijera loptice na Ustavni sud. Oni kažu, dobro, sad da se išlo neke šire zahvate, kompliciranije, nismo imali vremena. Evo, Ustavni sud je ukinuo, odnosno dao je jasne gabarite kada prestaje vrijediti ovaj zakon. Plenković je jučer preuzeo vlast, pa nije imao vremena, da. Jasno je da su čekali zadnji trenutak, odnosno čekali su da Ustavni sud reagira i onda su išli nešto mijenjati. Mi odavno znamo da je ovakvo stanje neodrživo i da imamo nesrazmjer između izbornih jedinica. Nismo to tek jučer saznali. Dobro, mnoge stranke su govorile da će pričekati kako će izgledati u konačnici ovaj sada nova mapa po izbornim jedinicama i da će ulaziti onda sada u neke razgovore. Ozbiljnije sada, to isto treba možda propitati i čekaju i oni konačan prijedlog pa da se krene u razgovore. Na što Most, kako se vi planirate na ovim izborima postaviti? Pitam vas isključivo zbog nekih mogućih koalicija, gdje je došlo do razgovora. Znamo da ste sa Hrvatskim suverenistima imali dobru suradnju i počeli te razgovore na neko obostrano zadovoljstvo. Nema tu te vrste razočaranja kao sa Domovinskim pokretom. Ma ne, pa nema razočaranja s Domovinskim pokretom. Nismo s njima imali nikakve razgovore, dakle, s Domovinskim pokretom. Imamo konstantne napade od strane Domovinskog pokreta prema putem njima bliskih medija, dakle, od Z1 pa nadalje. Dakle, tu nismo imali nikakvu suradnju. Imali smo čak napade od Ivana Penave da mi koji kritiziramo prvo plinarsko društvo, da napadamo Hrvatsku i napadamo Vukovar, tu nije ni bilo nikakvih razgovora, niti želimo s onima koji brane sumnjive tajkune i koji se nude HDZ-u. Čuli smo sada da oni praktički poručuju iz Domovinskog pokreta da su spremni i s Plenkovićem surađivati, tako da to nama nije nikakva opcija. A sa suverenistima imamo jako dobru suradnju, razgovaramo i u 9. mjesecu ćemo znati više, ali ono što je jako bitno naglasiti da je Most treća politička snaga i prema istraživanjima koja mi radimo. Vaša su vjerodostojna istraživanja. Pa naša su vjerodostojna. Jače ste i od ovog možemo, što je obično sad biti tu negdje se tučete s njima za treću poziciju. Pa da, tu je i u tim anketama smo, dakle, nekad treći, nekad četvrti, ali ja mislim da je Možemo se prosulo na Zagrebu i da jednostavno tu nisu pokazali ovaj upravljački kapacitet i da se bave isključivo nekakvim svjetonazorskim temama, mijenjanjem ulica i identitetskim pitanjima, dok su u kampanji za izbore u Zagrebu govorili drugo, da ih zanima ta komunalna politika. Kako imate ovo cijelu politiku otpada na što ih se proziva, je li to zaživjelo, kako nije? Imate financijske dubioze, evo sad ovo imaju financijske dubioze, da, ali nemaju baš upravljanje kako bi trebali. Imate, za razliku od našeg, na primjer, Mire Bulja koji je u Sinju, dakle, mnogi su bili skeptični, doživljavali su ga kao pučkog tribuna, koji jako grlat i dobar u Saboru u tim nastupima, ali čovjek je u 2 godine otvorio 2 nova vrtića. U Zagrebu nije otvoren niti jedan novi vrtić. Kako neki novi dan vrtić su imali otvorenje? Otvorenje radova. Otvoren je vrtić u Kašini. Čini mi se da je to tamo bilo. Ne znam, nisam to vidio, ali znam da je... Gospodin Bakić, koji je i zastupnik u Gradskoj skupštini, još kolega u Saboru, je najavio da će oni sljedeće godine 15 novih vrtića sagraditi.
u idućoj godini, ako izgrade 15 vrtića, ja nisam baš da će se u godinu dana napraviti, a nije ni počela gradnja, to mislim da će započeti gradnju 15 novih vrtića, moguće, ali da će izgraditi 15 vrtića u godinu dana. Ne, gospođa Dolenec je rekla da znamo koji je problem upisa djece u vrtiće, nije to samo specifikum Zagreba, ali tu je dosta izražen, da će tamo na sljedeću, možda ne baš jeseni, i nove upisne godine, ali da bi mogli vrlo skoro riješiti cijeli taj problem, da svako dijete će imati osigurano mjesto, ako njihov roditelj želi, da ima mjesto u vrtiću, i to oni misle riješiti tamo za godinu. Ne znam to, ali znam da to sada nisu riješili, da je ogroman problem u Zagrebu oko upisa u vrtiće, i zato je naš Zagrebački most predložio da za svako dijete koje ostane neupisano u vrtić, da se daje naknada od 150 eura. To je naš Miro kao prvu mjeru uveo u Sinju. Istovremeno je, dakle, u manje od 2 godine otvorio 2 nova vrtića. To nije uspjelo niti jednom gradonačelniku u Hrvatskoj. Ima najsnažnije demografske i socijalne mjere, stipendije za studente, a nema prireza, na primjer, što je zanimljivo. Sad neki kukaju kako će bez prireza. Može se i bez prireza, ali to ne opravdava Plenkovića. Plenković je napravio jednu fintu gdje je napunio putem inflacije državni proračun, a onda kao građanima povećava plaće, i to preko leđa jedinica lokalne samouprave, umjesto da je odriješio državnu blagajnu i dao ljudima koji su pogođeni inflacijom. A što nam se događa istovremeno? Imamo najavu od 1.7. porast od 8,5% cijene usluga teleoperatera. Dakle, A1 je to već najavio, vrlo vjerojatno će i ostali. Imamo uz to cijelo vrijeme silnu inflaciju koja je već ljudima pojela ova sva povećanja plaća. Pada, ali ovo za teleoperatere ste... Inflacija ne pada, dakle, to je, znači, inflacija pada, dakle, inflacija raste cijelo, odnosno cijene rastu cijelo vrijeme, ali pada, dakle, nije sada 12%, nego je 8%, ali cijelo vrijeme mi imamo rast cijena na one cijene koje su već rasle. Dakle, ništa se pozitivno ne događa za ljude. Dobro, ali ovo halabuka oko porezne reforme. Dakle, ovo ono, ali kad se svede to na neki papir i ono što pripada svakome od nas kao građaninu, to je vrlo mršavo. Pa to je nekih, u najboljem slučaju, par desetaka. Pa to sam rekao, dakle, rast cijena je već pojeo taj navodni Plenkovićev rast plaća koji će se dogoditi. Još ako ovi lokalni čelnici koji se ne mogu snaći uslijed ukidanja prireza povećaju porez na dohodak ili povećaju nekakve troškove života, cijene, ne znam, tramvajskih karata, usluga, nekakvih komunalnih koje građani plaćaju, dakle, ništa od tog povećanja. A državna blagajna se napunila i definitivno je tu potrebno napraviti više. Ali ono što sam želio reći, došli smo, dakle, od inflacije, želio sam reći da je Most pokazao ne samo da je najautentičnija, ja bih rekao, oporba Plenkovićevoj vladi, da isto tako nudimo najviše zakonskih rješenja i prijedloga, nego da i tamo gdje god smo bili na vlasti, da smo pokazali da imamo upravljački kapacitet. Dobro, onda u Metkoviću ste izgubili izbore. Pa izgubili smo, gledajte, a onaj ko, gledajte, 30% proračuna, ja mislim da je Tomašević naslijedio duga u gradu Zagrebu. Mi smo imali 100% proračuna dug, 3 neisplaćene plaće, sve dugove smo vratili. Naravno, ako idete rezati, vraćati dugove, da nećete baš dobiti pljesak za to. A sad, kako smo izgubili izbore u 120 glasova, to bi vam mogao ispričati. Ima veze sa ovim popisom birača o kojem smo pričali, pričali na početku, ali nemamo vremena sad to. Tako je, gospodine Grmoja, vrijeme je isteklo, ali bit će još prigode. Hvala vam lijepa na danšnjem. Hvala vam na pozivu.